Kezanović, rođena je 15. septembra 1982. godine u Zvorniku. Osnovnu školu i gimnaziju završila je u Vlasenici, a zvanje profesora engleskog jezika i književnosti stekla je na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Iznenada je preminula 25. marta 2024. godine. Hvala bi da se oprostim i kao prijatelj i kao čovjek. Našu sestru Hristu svi smo poznavali kao uzornu sugrađanku, odličnog pedagoga i vrijednu ženu. Ostvarila se intelektualno, bračno i roditeljski, ali i radno kao neumor i neimar u školstvu i prosvjetu. Međutim, malo ljudi znalo da je Danka pisala poeziju i ne samo pisala, već i publikovala, a njene pjesme se nalaze u zborniku stihozbore i kazivanja koju smo objavili 2009. godine. U biografiji koju je tada dostavila piše, propjevala sam u četvrtom razredu osnovne škole i lagano počela da slažem stihove. Možda nije često pjevala, ali kada je to radila, divno je to činila. A ipak, evo nije mogla zlo natjevati. Dragi prijatelji i tužni skupe, danas je mogu samo da predstavim kao pjesnikinju, a umjela je da stihotvori i kazuje svoju poetičnost. Najljepše rime posvetila je svome prerano preminulom ocu, koji je otišao, a nju mlađanu i uplakanu ostavio. Evo nekih stihova iz pjesme Anđeo Božji te čuva. Na uzglavlju tvome sada od granita i mermera usahla je zadnja nada i poklekla moja vjera. Na limenoj maloj ploči gdje imena naša stoje, tu sudbina čemer toči i uzda si tuge broje. Dok oštana svijeća gori tanja mirom zamiriše, oko se sa suzom bori, a riječi sve su tiše. Toplog oka više nema, što igraš ispod vjeđa, a i usta modra nema i sam osmih tada vjeđa. Nema više toplog basa da probuni tvoju vilu. Od nepravde nema spasa, ni utjeh je u tvom krilu. Očekivala je dan kada joj roditelj odgovori nekim znakom da je utješio njenoj černi, njenoj pjesmi. A kada nije dobila odgovor, sama je riješila da ode i pita onoga koji je jedino znao zašto se ne javlja. Znam da će dobri ljudi po dobru je pamtiti. Porodica će je žaliti vječno i tužiti, a mi iz književnog kluba Luča sjećat ćemo se naše Danke, naše učonoše, koja se tajno iskrade i ode pod nebeske strehe. I nije to slučajno. Krenula je ove vedre dane, kada sunce umilo zlati, a ruže iz pupoljka cvjetaju. Odabrala je pjesnikinja proljeće, godišnje doba kada joj ptice i prijatelji pjevaju Aleluja. Iako je sarađivala sa brojnim ustanovama i institucijama, saradnja sa vaspitno-obrazovnim ustanovama u našem gradu možda je bila i najintenzivnija. Meni je pripao kreativan zadatak da se u ime kolektiva Srednjoškolskog centra Milana Vlačića obratim sa našom gradu. Drage naše koleginice, saradnice, prijateljice, drage naše Danke. Srca nam se lome dok se posljednji put obraćamo sa tobom. Iznenadio nas je i zabolio tvoj prerani odlazak. Teško je prihvatiti činjenicu da si nas napustila bez posla, jer to nije bio tvoj manir. Insistirala si na poštovanju, redu i radu. I te tvoje osobine doprinjene su tome da sve ono čega bi se prihvatila bude i uspješno realizovano. Generacije tvojih učenika će te pamtiti po znanju koje si im nesebično prenosila, a kolege, po svemu što si činila za našu profesiju, dostojanstveno predstavljaš ne samo u našem gradu, nego i širom svijetu. Otišla si, ali živit ćeš kroz projekte koje si realizovala, kroz školu koju si davala svoj maksimum i trudila se da uvijek po svojem bude najbolje. Voljela si život, društvo, pjesmu,
i sigurno bi ti bilo drago da te tako pamti. Veselo, sa osmijehom na licu, dok muzika svira tog do dana. Ono što ti možemo obećati je da ćemo uvijek biti tu za tvoju porodicu, za tvog Davida za koga si živjela, jer je to najmanje što možemo učiniti. Draga naša dama, za putu ja ćemo. Nadamo se da ćeš u rajskim nasljenjima sresti onoga za kim tuga nikad nije prestala, svoga staću. Neka ti je laka zemlja i mi svoje duše. Najveći dio svog bogatog radnog vijeka Dante provodi u ovoj školi, trudeći se da je uvijek predstavljao najboljim svijetom. Zamolit ću vjerovog učitelja, časnog Dejana Vukovića, da nam se obrati u ime kolektiva osnovne škole. Godine 2009. 12. septembra počela je sa radom u našoj školi na poslovima nastavnika engleskog jezika. Od 1. augusta 2017. godine bila je na poziciji direktora škole, kao svestrana ličnost, pored svog posla, pisala je izuzetnu poeziju. Bila je i trening ambasador Bosni i Hercegovini, a samim tim i najbolji ambasador naše škole. Savjesna i odgovorna, omiljena i rado viđena, i među djecom, i među kolegama, cijele regije i šire. Dala je svoj neizmjeran doprinos vaspitno-obrazovnom radu. Draga naša Danka, svaki rastanak teško pada svima onima koji se vole i rastaju, bilo za kraće vrijeme ili na duži period. Ali ovakav, kada to biva zauvijek, je veoma bolan. Nema ni pravih riječi kojima bi se to moglo reći i iskazati. Znamo da sve nas čeka ono što je unaprijed određeno podlice tvorca koji nam je dao život. Ali da će tebi, draga Danka, biti uskraćeno, da i dalje budeš sa nama, to niko ni u snu nije mogao sanjati. Nedavno si napisala. Neki ljudi kažu da možeš otići iz rodnog kraja, ali rodni kraj pamtio ne najbolje. Mi ćemo pamtiti tebe. Širokosmijeh, iskren, dubok i vedar pogled, opravljen. A srce, srce lako. To je naša dana. Male riječi i preslave su sad za ovakve ljude, kompletno popisa nema. Iskren je jedan prijatelj, brat, čerka, sestra, tetka, supruga, a nada sve majka. Brana za svoje kolege i đake, beden, sigurno lupen, nježan svijet. Sreća i čast je bila poznavati te. Ostaćeš u najljepšoj uspomeni u srcima svih kolega i đaka. Kućemo te čuvati vječno, draga naša dana. Počivaj u miru i neka ti Bog duše oprosti, neka ti je laka zemlja, u glasnici 27. marta 2024. godine. Thank you.
pomoćnica gospodin Sredanović, dana već dobro. Dozvolite mi da kažem par reči. Znate da sam ja neko ko je potrebno jak čovjek, a da li smo da pomoći na nas ne radi. Ja ovako doći na ovo adresu ovdje. Činim sam da naše braće ne osnovi. Mene je sve nas uvijek počekio novac, ovo ne mora se kraći. Hrvopic, ruku, kocku, veselu. Sila hrabra, jaka, ponosna. Otvarno vrata od noma. Dana prvala, reći da svoj radno vek. Čuli smo reći, teh bilo mi kao pre mene, da ne bi znali. Poznao sam je, je bilo i ručica. Slobodno možemo reći da danas se rastavimo od jednog od najboljih mojih saradnika, naših građana, sugrađana, direktora, prodjeca, mojih odane članova, stranke gdje sam izdjeja, u godišnju, naravno ono, i njena podaca su. Nezvijek dokova su gleda, naša lokalna zajednica. U svim se gleda na života, ona je što ovdje, što ovdje. Sve ono što je ona tražila od nas, lokalna zajednica, od mene ponašao nekada, ispoštovali smo. A sve je bilo u smislu da ova ustanova ide naprijed i da sasvim naravno budemo bolji, veći, veseli, jači, kroz razne projekte koje smo realizovali. Njene su bile ideje, pomoć naravno, institucija naših. A evo, danas se rastavimo nje, moramo to prihvat pročinjeni. Rekao sam, da sve nije lako. Ono što ne zavolim da se prešutne, ponajviše radnike ovog kolektiva, da se ni jednom momentu ne osjeti ne odlazak odavde, njene projekte. Ona se uvijek okupila u radosti, u veselju, evo da nas na ovaj način se okupila. Da ne stanemo, a naravno, ja kao način sa njihom prijatelj porodice, Dan, Slavko, Nadje, Kliče Sleda, koliko je moguće, što je dostatak nije. Pomognemo porodicu, malo, da vidu utjehu, nikdo niko neće moći dati. I majci, naravno, i porodicu. A na nama, ja vas molim sve prisutno, da damo maksimum, da se ta druga koliko god moguće preboli, a ona, anđeo naš, se počne u miru, se putuje na klima anđela, raj, tamo je zaslužila. To bude ovakva zemlja, prosto je duša. Hvala vam svima. Thank you.
zapravo o kome je riječ. U razgovoru sa kolegama dogovorili smo se naravno i odlučila sam da dođem. I onda još teže dolazimo ovdje. Zadnji puta sam bila, kao što je načelnik rekao, jedna veselo lice i igranje i raspoloženje u školi. I onako kako i treba da bude u školi, puno dječijeg smijeha, ali smijeha i radosti radnih kolega, radnih kolega. Danas tako tužno, nema takvog osmita. Mnogo. Sa teškinama se mi zaista govori Bogo i svešnjivo stavka. Hvala je na svemu. Moram reći da dugo radim na svakom strukture. Poznajem mnogi ljudi. 187 direktora u osnovnom školu. Preko 100 direktora iz tehničkih ustanova. Nema puno direktora u kojima se tako lako mogu sredi. Nema puno direktora sa kojima se rješavao stvari po činjenju se onog trenutka kad dobije informaciju. Vrlo dobro je to lako se razumijenio neke stvari smo zaista lako rješavao. Ono što ću vas na ovom način da bi spomenuo, molit ću vas da nastavimo i dalje ovako, da ova škola ostane onako kakva je bila, to će to sigurno dati na želja, a riječi ne mogu da naprosto porodici iskreno još jedno veliko saučešće i nešto. Porodica će izraz za saučešće primati hranu Svetih apostola Petra i Pavla, gdje možete odati posebnu počast i oprostiti se u naše dane. Zahvaljujem što ste svojim pokazali